Znači, ako danas u kapitalističkom društvu današnjice, ako čovjek nije financijski slobodan, on ne može imati ni slobodu misli, ni slobodu govora, ni slobodu djelovanja. Financijska sloboda je moment, trenutak u životu. Kad ne moraš više raditi za novac, ako to ne želiš, jel? Jer si naučio i natjerao taj novac da radi za tebe. Sad ljudi misle to je fuck you money index. Znači, to je iznos novca koji je dovoljan da sam pravi toliko godišnje da ne moraš više ništa. Da možeš, da ne kažem šta, reći bilo kome i bilo čemu, da si slobodan u ovom smislu te riječi. Ako nije u skladu sa tvojim vrijednostima i sa tvojim, da kažem, putem koji si zacrtao da bude na ovom svijetu. Tako je. Znaš šta, definicija slobode jako mi se dopada Aristotelova. Kaže, možeš, ali ne moraš. To je definicija slobodnog čovjeka.